Dobar dan, ovdje Toni Milun. Radimo primjere iz knjige Milana Papića, primijenjena statistika u MS Excelu, naklada Zoro. Na redu je primjer 3.2. Radi se o primjeru u kojem trebamo izračunati aritmetičku sredinu. Pa ajmo prvo pročitati zadatak. U tablici su zadani podaci o navršenim godinama radnog staža 60 zaposlenih u poduzeću Metuzalem. Grupirajte podatke u razrede veličine 5, te iz tako grupiranih podataka izračunajte aritmetičku sredinu. I objasnite zašto aritmetička sredina izračunata iz tako grupiranih podataka nije jednaka aritmetičkoj sredini izračunatoj iz negrupiranih podataka. Ovako, da bi usporedili, ajmo mi prvo izračunati aritmetičku sredinu iz ovih ovdje podataka dok su još negrupirani. Naredba za aritmetičku sredinu je average, jednako je, uvijek kad nešto računamo krenemo sa znakom jednako je, average, otvorim zagradu i označim cijeli niz podataka koji mi pokazuju godine radnog staža. Oni su u stupcu B. Dakle, od ćelije B2 do zadnje ćelije, to je B61. Zatvorim zagradu, kliknem Enter i dobijem 17,66667. Vratim se na tu ćeliju. Nekako je optimalno da broj prikažemo sa dvije decimale. Pa onda ovdje se igramo s ovim nulicama, ikoni increase ili decrease decimalna mjesta. Evo, to je ova ćelija, to je to. Interpretacija je jako bitna. Ako izračun aritmetičke sredine i interpretacija nose 5 bodova, tada u principu 2 boda nosi sam izračun, a točna interpretacija još 3 boda. Kako ćemo mi ovo interpretirati? Vrlo jednostavno. Evo, ja sad neću upisivati, ali to znači da je prosječni radni staž zaposlenika poduzeća Metuzalem je 17,67 godina. Ključno je da kažete i ovu riječ godina, jer ako kažete samo prosječni radni staž je 17,67, a ne znamo čega, to onda može značiti ili mjeseci, ili dana, ili godina, i onda to nije ispravno. To je iz negrupiranih podataka. Ja ću ovdje napisati negrupirani. A sad trebamo i iz grupiranih. U zadatku piše da grupiramo podatke u razrede veličine 5. To smo već napravili u primjeru 2.3. Amo ih mi sad grupirati u razrede veličine 10, recimo. Sad ću ja promijeniti malo tekst. 10, evo ga. To je to. U svakom slučaju moramo grupirati podatke. Ide li ovdje pivot ili histogram? Pivot koristimo kad podatke grupiramo po dva obilježja, po dvije osobine. Znači kad bi imali recimo godine radnog staža i tu spol, tako da znamo koliko zaposlenika je recimo muškog spola i ima toliko i toliko godina radnog staža, ili koliko zaposlenica je ženskog spola i toliko i toliko godina radnog staža. Ono što nas ovdje zanima je samo po jednom obilježju grupiranje i tada ide histogram. Kad radimo histogram, prvo imamo tri pripreme. Prvo, pronaći minimum i maksimum. Pa ajmo mi to učiniti. Min i maks. Kad nešto računam, prvo sa strane, evo kao što sam ovdje zapisao, zapišem što je to što ću izračunati, jer ako je zadatak dug, do kraja zadatka više neću znati što je to bilo. Jednako je min, otvorim zagradu i označim sve podatke, od prvog do zadnjeg. Dakle, radni staž, zatvorim zagradu, to je to. Evo vidimo. Osoba koja ima najmanje godina radnog staža u poduzeću Metuzalem je ona s jednom godinom. Max, maksimum, jednako je, max, otvorim zagradu, mogu ja ju pisati B2, dvotočka, B61, to su ćelije. Od, evo ovom B2, a ona najdonja je B61, enter, 38. I sad, sljedeći korak je osmisliti intervale. Ti intervalni razredi moraju biti veličine 10, kao što tu piše u tekstu zadatka. A u te intervalne razrede moramo rasporediti sve djelatnike. Ja ću ovdje napisati intervale. Prvi interval bi mogao biti oni zaposlenici koji imaju od 0 do 10 godina radnog staža. 0-10. Onda bi drugi mogao biti 10 do 20. Pazite kako upisujete 10-20. Ako ja to upišem, 10-20, šta učini Excel? Prepozna to kao datum.
Vratim se na tu ćeliju, vidite datum 20. listopad. Desni klik na tu ćeliju, format. Mogu vratiti da to bude general. I sad je tu neki broj. Jedan od načina kako tome doskočiti je da kliknete space prvo. Znači razmak i potom 10 crtica 20 i to je to. Sljedeći interval bi bio od 20 do 30. Je li to to? Ne, zato što imamo i zaposlenika koji ima 38 godina staža, on ne spada niti u prvi, niti u drugi, niti u treći intervalni razred, dakle potreban je još jedan 30 do 40. I to je to. Budući da zaposlenici, kako piše, imaju od 1 do 38 godina radnog staža, svi oni će biti smješteni u jedan od ova četiri intervalna razreda. I sad idemo grupirati. Kliknem, znači moram formirati novi stupac koji će se isto zvati godine radnog staža, ali u njega ću upisivati ne cijele intervale, nego samo gornje granice intervala. Dakle, kopirat ću ovu ćeliju, desni klik, copy, dođem u C1, desni klik, paste. I ovdje upisujem gornje granice intervala. Prvi interval od 0 do 10, gornja granica je 10. Drugi je od 10 do 20, dakle to je 20. Treći je 30 i četvrti je 40. Spremni smo za histogram. Sve ovo do sad bila je samo priprema. U Officeu 2003. histogram se nalazi u alatima, Tools, Data Analysis i histogram. Sad ću ovaj histogram malo brže objasniti. Ako imate problema, pogledajte kako se rješava primjeri 2.1 i 2.3. Ok. U input range idu sirovi podaci, znači svi podaci za godine radnog staža. Najbolje s naslovom. Od ćelije B1 do zadnje ćelije. U našem slučaju to je B61. U bin range ide sljedeći stupac. To je ovaj u kojem smo oformili naše intervale. Dakle, od C1 do C5. Labels, uključili smo ih. Da vidimo dalje. Amodna, chart, grafički prikaz ne treba. Kumulativ ne treba. Pareto, ništa. Gdje želim smjestiti? Tablicu na ovoj stranici, pa kliknem ispred output range i obavezno uđem u ovo bijelo polje i kliknem tu i OK. Dobio sam tablicu. Idem je malo urediti. Ove dvije ćelije ću obje označiti, desni klik, format, što želim. Godine radnog staža se ne vide. Vide se godine radnog pa neko slovo. Šta želim učiniti? Na drugoj kartici alignment kliknem na wrap text da se tekst prelomi. Evo ga. Sad ovo puno ljepše izgleda. Što predstavlja ova ćelija? Ovo ovdje su godine staža od 0 do 10. Ovo ovdje su od 10 do 20. 20 do 30, 30 do 40. A ovo ovdje je broj zaposlenika. Pogledajte. K strši, ne može tako. Moramo proširiti ćeliju. Zapravo se ne može proširiti ćelija, nego cijeli stupac. Kliknem između E i F, malo razvučem i to je to. Šta ovo znači? 16 zaposlenika imaju koliko godina radnog staža? Od 0 do 10. 21 zaposlenik ima od 10 do 20 godina radnog staža. 15 zaposlenika od 20 do 30 i njih 8 od 30 do 40 godina. More, ostatak, nula. Znači, sve smo rasporedili, nije ostao niti jedan. Toliko u ovom prvom dijelu. Nastavak računanja aritmetičke sredine iz ovako grupiranih podataka pogledajte u nastavku ovog videa.